A stanje u zatvorima je alarmantno. Prepuni su, najgore u Remetincu u kojem na predviđen jedan krevet idu 2 zatvorenika. A sanitarna inspekcija jučer je upala i u zatvorsku bolnicu te je kaznila s 1000 kuna, ravnateljicu s 500. Pravosudni policajci na izmaku su snaga, ako se nešto ne promijeni, izlaze na ulice. Ivana Ivandarožić. Gotovo svakog dana ista slika ispred Remetinca, kako za posjete, tako i za odvjetnike. Čekamo plus minus beskonačno. Po nekoliko sati znamo čekat da nam dovedu klijenta. Unutar odjela još gore, jedan pravosudni policajac na 150 zatvorenika. Sve zajedno umjesto 550 u Remetincu je natiskano gotovo 1000 zatvorenika. Fali nam ukupno 400 i nešto pravosudnih policajaca. A drugo, dajte nam uvjete za rad. Znači ne možemo raditi pod ovakvim uvjetima gdje su zatvori prepuni. Problema su svjesni i u ministarstvu, pogotovo jer su posljednjih 5 godina zbog neutemeljenog uhićenja isplatili više od 35 milijuna kuna naknade štete, pa hitno donose nove planove. Počela je raditi stručna radna skupina za pravilnik o istražnom zatvoru u vlastitom domu i to je nešto na što polažemo velike nade u ovom rasterećenju sustava. To bi trebalo biti vrlo brzo gotovo, dakle da ovaj sustav rasteretimo istražnog zatvora sa elektroničkim nadzorom. Elektroničke narukvice zasad su zaživjele samo za one koji traže uvjetni otpust iz zatvora. Nužne su očito i za istražne, jer upravo oni čine više od 60% Remetinca. Što bi rekli turističkim žargonom, mi imamo overbooking. Nas se zanima ko je kriv. Mi želimo da se riješi naš status. Evo ga. Ovo vam je plaća pravosudnog policajca u jutarnjoj smjeni. U Remetincu sa 30% dodatka na uvjete rada 4300 kuna. Sad vi meni recite, tko će vam se javiti za tu plaću? Hoćete li izići na ulicu? Da, to definitivno. I dok nadležni smiruju situaciju, mi ne možemo reći da je stanje sjajno, mi razumijemo pravosudnu policiju, imamo kontakte sa sindikatima i činimo sve moguće napore da ta situacija bude bolja. Odvjetnici vide rješenje. Novac, novac i novac. Ali tvrdim da je pravosuđe uz zdravstvo najvažnija, glavna stvar na svijetu. Dakle, treba investirati, a trebamo se obratiti Evropskoj uniji koja ima sredstava koja će nam dati. Ali očito niko neće ozbiljno da se s tim pozabavi. A dok se time netko ne pozabavi, tužbe će i dalje samo pljuštati. Zbog uvjeta u zatvorima i kaznionicama s Europskog suda za ljudska prava u posljednjih 5 godina Hrvatskoj je dosuđeno više od 44.000 eura, a u tijeku je još 11 postupaka.